Duško, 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 Duguško, to, oči, ajde, to, dupe golo, to. Bravo, Dule, bravo. Bravo. Nešto si razdužio mnogo, a? Radni stoj je dobar. Da. Je dobro. Eto. Jo, što je crveno. U komu nešto radi, vodi račun koma. Glavno domaćicu. Dobre. To je moja koma. Ovo dedo već ima ušto je dnevni boravak. O, bravo. A što imate u ovom desu? Vidimo frižite. Ja imam izbore. Dobre, dobre. Ovi što? Da je to, idemo dalje. Kao ovo je Jimmy. Ovo mi, ovo polako mi, čekaj mi. Čekaj mi da se zubiram. E, dobro. E, u razdru. Znaš šta si sad? To je to, to je draga. To je draga, da. Idemo dalje. Divan dan, moj kumi rođendan, divan dan, ajde kumo, živjeli, divan dan, mom drugu ženi rođendan, živjeli, ajde bro, živjeli, pije vodu, pije vodu, su vodu, ajde, živjeli, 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 ženom, živjeli su, nisu, živjeli, ajde, o, ali je divan dan, srećan ti rođendan, živjeli godine. Thank you.